pozvoli da slušate riječi ove pjesme, a ne ono stalo. Meni nije važno ni tko si, ni što si, za mene si ti uvijek samo ti. Za mene ti nemaš prezime ni ime, za mene si ti samo ti. Ja samo znam da te od uvijek znam. Ne, češće, nego katastrofa, katastrofa. Došto malo to je protiv ovoga, jer to nije normalno i tako. On tebi, oni za mene si ti uvijek samo ti. Gle, koče grad, imam svog posla i moram obavljati neke poslove koji su mi jako važni, no ponedljak ide na more, a ne mogu zbog pedera. Za mene ti nemaš prošlosti, ti si uvijek bio to što jesi. Ljudi se vole, ljudi ne ubijaju nikoga, to je apsolutno onak. Pa zato jer to je nenormalno, ono sve kad je nenormalno nije normalno. Hoću dati ja velike mislim za paradu, mislim da je to u redu. Jer svako ima pravo na seksualni život onakav kakav želi. Ima! Od danas više nema povratka u tišinu. Od danas prestajemo biti nevidljivi. Poput zvijeri u zvjerinjaku okružen i teškom političkom pratnjom i metalnom ogradom koji ih dijeli u stvari od onog gdje bi ti svi ljudi trebali zajedno biti, negdje duboko integrirani ili samo ti u društvu. Važno je da mi sami budemo svjesni svojih prava kako bi se borili za njih i pozivam sve koji su ovdje danas da nam se pridruže u ostvarivanju naših prava, u lobiranju za zakone. Pozivam sve sugrađane i sugrađanke da vide iza predrasuda da nam pomognu u liberalizaciji društva i ostvarenju ljudskih prava za sve. Ne mogu nam bombe ništa, ne mogu nam bombe ništa, ni oluja niti kiša, ni oluja niti kiša. Ponosno sam moram ići na Zagreb da je sposoban organizirati takvu manifestaciju, a samo se po sebi razumije da je temeljno pravo svakog čovjeka pravo na privatnost i pravo na slobodno život. Želim reći svima koji su ovdje došli i koji su nas došli isto tako podržati, govoriti i pjevati, ja vam se divim. I hvala vam, građanke i građani, što ste danas pisali povijest, što ste dopustili da se održala prva povorka ponosa spolnih manjina u Lijepoj našoj. I već vidim da je ovaj grad i ova zemlja itekako spremna na razumijevanje i prihvaćanje. Danas nema gubitnika, danas smo svi zajedno pobijedili. Hvala.